Pripremite dovoljno krastavca. Pokušajte pronaći krastavce koji su još uvijek svježi, tako da su sadržaj vitamina i dobrobiti i dalje dobri. Sljedeći je džumbir. Džumbir obulimo, pa džumbir naribamo u čašu da se lako otopi. Zatim filtriramo bivša pluća i krastavce u čašu u kojoj se nalaze pluća i džumbir. Nakon što je sve gotovo, dodamo vruću vodu po ukusu. Dodajte medicina. Posljednje promiješamo.